Draga braćo i sestre, danas mi slavimo Veliki petak. Ovaj križ koji budemo kasnije otkrivali i dok budemo govorili, evo drvo križa, zapravo središnji događaj našega života, jer ćemo mi upravo preko ovoga križa vidjeti svoga spasitelja. Kad je župnik naručio ovaj križ i kad smo ga stavili na ovaj stalak, prvi naši komentari su bili kako će lijepo ovaj se križ otkriti za Veliki petak pred punom crkvom. A zapravo križ je ostao i mi smo na oltaru ostali, a vas je puno manje u klupama. Ovo je prava Golgota. Ovako je bilo Isusovo vrijeme. Tko je ostao pod križem? Marija, kaže Padre Pio, svaki put kad svećenik slavi misu, Marija se nalazi s desne strane. Ona je danas tu. Ljubljeni učenik, to su svećenici. Gospini ljubljeni učenici. Oni ostaju i malo naroda. Golgota nikad nije bila masivna, mnogoljudna. Svi su se razišli, ostali su rijetki. Evo zato Isus nam je dao korizmu kakvu nikada nismo mogli zamisliti. Kaže jedan svećenik, u mojoj crkvi tako se lako prijeđe preko Velikog tjedna i dočeka se Uskrs. Tako smo lako željeli proći ovu korizmu. Brojati dane, postiti petkom, otići na Križevac jednom mjesečno, malo na Podbrdo, doći Veliki petak, Veliki četvrtak, Velika subota, i evo nas na Uskrsnuću i sve je to dobro. Ali ništa od toga. Dočekali smo pravu korizmu. Nismo više mi u središtu, nego Bog. Zato se tamo kaže u onome čitanju, svatko je svojim putem išao. Evo to je bila korizma prije ovoga virusa. Svatko je svojim putem išao. A sada imamo zajednički put. Put patnje. Evo zato nam Isus želi kazati jednostavnu poruku. Ne bojte se, jer ja sam pobjedio svijet. Kaže Tomislav Ivančić, blagopokojni. Isus je danas umro i zato se ovaj dan zove Veliki petak, jer i ti trebaš umrijeti. Ne koristi ti ništa ovaj dan ako ti u svom životu ne umreš. I što je danas Isus učinio? Otkupio nas. Smrt je preobrazio. I zato smrt više nije put u propasti pakao, nego vječni život. On priča zgodu u vrijeme Henrika VIII. Koji je odvojio englesku crkvu od pape, jednog su kršćanina uzeli i stavili ga na vješala. I kad su ga počeli da objese, vješalo je puklo i on je pao na zemlju. I kad je on pao na zemlju, brže bolje je ustao i opet se popio gore. Kaže, evo možete što prije. Pitaju ga oni, pa što žuriš? Koju želi umrijeti? A on njima kaže, da ste vi vidjeli što sam ja vidio s toga vješala, i vi bi se odmah na njega vratili. Evo ta kratka, ali poučena priča nam može kazati, kad bi mi vidjeli kako Isus nas gleda s križa, mi ne bi nikad križ odbacili. Mi bi se na križ odmah vratili. Evo Isus nam je želio možda samo kazati da ovaj križ bolje vidim u ovome vremenu. U vremenu korizme i ovome što nas čeka nakon Uskrsa. Veliki ponedjeljak, možemo ga odmah nazvati, koji će doći nakon Uskrsa nedjelje, bit će za nas opet veliki i bit će težak. Pa tako i utorak, tako i srijeda. Nastavljaju se veliki dani, ali Isus nas poziva na križ. Mirjana u svojoj poruci drugi drugoga kaže, Gospod njoj govori, stavite križ u središte svoga života. Kad vam je teško, gledajte križ. Molite.
Ovih dana čujemo razne komentare, to isto moram kazati. Napadaju papu Franju, napadaju svećenike, kao da su oni nešto uskratili, kao da su svećenici protiv svete mise. Zapravo, to najviše podjele donosi u crkvi. To što ne vjeruješ da Isus vodi crkvu. To što ne vjeruješ da je i papa prikovan na križ. Da su svi možda svećenici danas u crkvi prikovani na križ. A koja je to poruka? Veliki svećenici misli kad Isusa prikuju na križ, gotovo je. Ne može rukama svećenik dijeliti hostiju. Ne može doticati. Ne može svojim nogama ići bolesniku. Svećenik na križu. Evo danas u ovom vremenu je papa na križu, prikovan. Ne može s križa. Nijedan svećenik ne može. I on su to isto mislili za Isusa. Pa pogledaj ga, sad smo sigurni. Zato mnogi danas govore u svijetu, sad će zlo nadvladati jer su svećenici prikovani. Sad će zlo nadvladati jer je papa prikovan. A zapravo s križa i kad su veliki svećenici misle da Isus prikovan i da je gotov, tada zapravo dolazi najveća milost. Tada Bog slavi svoju ljubav prema nama. Tada iz Boga potječe Euharistija. Isus je najviše ljubavi učinio s križa. Nešto je činio čuda, nešto je ozdravio. Badava što je uskrisio Lazara kad je Lazar opet umro. Najveće čudo Isus čini s križa, kad je najnemoćniji. Isus je mogao zovniti u Getsemanskom vrtu, kaže se tamo u Evanđelju, 12 četa anđela. Bibličari znaju taj broj, to je 72.000 anđela. Isus je mogao reći u Getsemanskom vrtu, dođite, borite se, ništa. Isus uvijek postupa s ljubavlju. Prva rečenica koju sam u sjemeništu pročitao iz grčkog je bila u vježbanici bijan, bijan tiktei. Kaže fra Stjepan Pavić, pročitaj i prevedi. A prevod je bio sila silu rađa. To je jedina rečenica koju znam iz grčkog. Od početka do kraja. Mogao je papa nastupiti upravo na osnovi te rečenice i reći sila silu rađa, idemo crkvu u boj. Nemojte zatvarati crkve, protivimo se svijetu. Mogao je papa poslati čete. U drugom svjetskom ratu je Stalin pitao koliko taj papa ima divizija. Kažu oni, papa ti nema vojske, malo ima švicarske straže. Ja ga se ne bojim. Ne postupa crkva sa silom, nego s ljubavlju. I zato, dragi vjernici, nemojmo sebe stavljati u prvi plan. Nemojmo pokušavati mi spasiti crkvu, jer crkva je već spašena. Pa Isus je rekao, vrata je paklena, neće nadvladati. Uvijek će biti svećenika. Optuživali su i papu Borđiju, Aleksandra VI. Pa su rekli, ne vodi crkvu dobro. Ali je taj papa stavio molitvu, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike. Sada i na času smrti naše, amen. Zdravo Marija je splet dviju molitava. Prvo je Sveto pismo, zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom. To su riječi iz Evanđelja. A odgovor Sveta Marijo, Majko Božja, su riječi pape Borđije, kojeg su u crkvi smatrali i danas ga smatraju u povijesti crkve najvećim grešnikom. A dodao je riječi u molitvu Zdravo Marije koju milioni ljudi mole. Bog piše i krivim crtama. Kad bi vi Bogu sva vrata zatvorili i prozore, Bog bi opet našao način da dođe u tvoje srce. Evo zato, braćo i sestre, nemojte u ovim vremenima ustajati protiv crkve. Ne vjerujte portalima
ni takozvanim novinarima, ni ekspertima, nego vjerujte Isusu Kristu. Vjerujte hijerarhiji crkve. Pa da se svi okrenu protiv pape Franje, treba ga poslušati. Kaže sveta Faustina, kad bi cijeli svijet spasio iz neposlušnosti, propao bi. A kad bi cijeli svijet propao, a ti bio poslušan, tek bi ga tada spasio. Oni su kažu, siđi s križa, pa ćemo ti vjerovati. E to danas i zlo crkve govori. Siđi crkvo s križa i sa Kristije, pa ćemo ti vjerovati. A crkva šuti, crkva trpi. Jer Isus danas profitira. Kad crkva trpi, nebo se raduje. Nikad Isus nije bio štoman u 2000 godina nego ovih dana. Ako je 7 milijardi ljudi na zemlji, ako su ti 7 milijardi ljudi zastali, ako se kaže da je Vatikan, kad je Papa molio za oslobođenje od kuge, ono nedavno, milijardu ljudi gledalo, to znači Isus nikada veću pažnju i ljubav nije imao nego danas. Išli smo mi donedavno na misu svaki dan. Danas ne idemo na misu redovno i u skupu. Od korone virusa je umrlo 35 ljudi u Hrvatskoj i BiH. To znači 60. A prošle godine u svijetu je pobačeno 50 miliona nerođenih. Zamisli da su naši portali svaki dan stavljali, kao što danas stavljaju COVID-19, zaraženo 5, 6, 7, da su stavljali pobačeno jutro 7. Rastavljeno danas 3 novih. A što to nisu činili? Otpušteno danas 5 novih. Kako se toga nisu sjetili, bili domišljati? Danas se u našoj Hercegovini nastalo 15. Jedva čekam da vidim koliko će sutra. Da pratimo statistiku. Jučer je u Mostaru pobačeno djece 15. Eno sutra 16. A nema ne rubrike izliječeni. Nema rubrike preživio pobačaj. Nema cjepiva da spriječi pobačaj, osim Krista i njegove ljubavi. I zato, evo, koja je moja poruka kod svećenika? Nije se razrušio stari svijet, nego, možda on nikad nije ni postojao, to je bila bajka. Možda je neko ugasio televiziju i rekao, ljudi moji, imamo nešto konkretno raditi. Evo, zato bi ja ovaj COVID nazvao daljinski. Neko je samo ugasio američke sapunice i vratio nas u stvarnost života. I župnik to kaže, do jučer niko bližnjeg nije spominjao. Bližnji. Nikoga nije spominjao. A danas, to je riječ koja se koristi u vokabularu sigurno najviše, među 10 najviše spomenutih riječi, bližnji. Evo zato Bog nam šalje veliku poruku. On je s nama. On nas neće napustiti. Što kaže blagopokojni Ivančić, koliko sam ljudi vidio kad umru imaju osmijeh na licu. Pa smrt nije najgora. Smrt je blažena. Idemo Bogu. Kažu znanstvenici da se naše tijelo svako 7 godina stanice mijenjaju. To znači svako 7 godina imaš novo tijelo. Imaš drugog sebe. Ti za vrijeme jednog života, ako imaš 70 godina, pa 5 puta se promijeniš ili 6 puta. Mijenjaš se. Ali u tebi duša ostaje.
I zato Isus je napravio veliku korizmu za sve nas. A to je doveo nas je k sebi. Više ne kupujemo stvari koje nam ne trebaju. Više se ne vozamo u našem gradu skupim autima da nas neko gleda. Više nemamo šminke na licu, nosimo maske. Pola toga smo promijenili. Jer Isus tako želio. Evo, ne bude poruka zadnja, Isus nije sišao s križa. A rekli su mu siđi s križa. Pa papa je sigurno dobio e-mailova milijone gdje su mu ljudi rekli vrati misu. I zato nisam prorok. Ali ako jedan papa treba biti velik, u zadnja 3 stoljeća, to će biti sigurno u budućnosti i Ivan Pavao II. I papa Franjo. Ovoga su papu najviše procijenili, a ovaj papa velik. I zato Bogu hvala što on vodi crkvu. I treba mu vjerovati. I treba vjerovati svim svećenicima. Papa jučer Franjo je tako lijepo o njima govorio, o svećenicima. I zato, dragi vjernici, pogotovo mi, Čitlučani ili Hercegovci, da si manje na portalu, a više u molitvi za svećenika i za obitelj. Promijeni logiku svog razmišljanja. Živi ovih dana od Božje riječi i Božje informacija za svoj život. Gospa je stalno govorila, evo sad 39 godina, s vama sam. Ovo je milosno vrijeme. Kad je nedavno rekla da se neće svakoga drugog ukazivati kako je nastala pomutnja među narodom. Onda narod kao i malo spoznao, vidi, mogu ukazanja prestati. Pa prestat će jednog dana. I zato ona govori 39 godina, ovo je milosno vrijeme. Sad je vrijeme milosno, sad su dani spasa. Ako sad ne ugrabiš spasenje, nećeš nikada. Pa baš si sad spreman. Da te sad i smrt zadesi, znaš da si spreman, u priliku. Pa evo Isuse, barem nisam griješio kao inače. Barem te ljubim ovih dana više nego inače. Barem sam upoznao kakve mi oči imaju djeca. Imam i petero, nisam znao da mi drugo dijete ima smeđe oči. Ali ovih dana sam ga toliko gledao da znam da mi svako dijete ima različitu boju očiju. Upoznao sam muža i ženu. Auta na cesti samo znači bijeg. To nije prevozno sredstvo. To je bijeg jednih od drugih. Mobitel u ruci nije sredstvo komunikacije, nego bijeg jednih od drugih. I neko nam je uzeo igračke. Sad kad nema igračaka, ostaje obite. I Isus se tu urađa. Ne samo da je ovo korizma, nego i Božić u jednom. Bog se rađa ponovo u obitelji. Evo zato Isuse, hvala ti što si velik u našem životu. Hvala ti što ćemo te večeras poljubiti, tvoje sveto drvo križa. I hvala ti što si ostao na križu dok si bio živ. Kad su Isusa silni iz križa, on je već umro. Njegov zadnji izdisaj je bio na križu. Njegovo zadnje je bilo života. Je kucalo na gredi. Marija kada ga je primila u naručje nije imao bila. Mrtvo je tijelo primila. Evo zato je križ velik. Jer je on zadnji iskusio živog Boga. Isus je na njemu ostao živ do kraja. I zato je križ neizmjeran. I zato ćemo ga večeras častiti i zahvaliti Bogu što nas je učinio u ovome vremenu barem sabranima da možemo živjeti od njegove ljubavi koja izvire iz križa. Amen.